Drama Queen Aleksandar Vučić namjerno je potencirao dramu za vlastitu publiku, ali je zato u Pragu bio manji od makova zrna. Njemu se politika rasula, model podilaženja Rusiji više ne drži vodu, rekao je politički analitičar Davor Dženero, koji smatra kako Vučić želi prebaciti krivicu na Hrvatsku. Evropska unija uvela je sankcije na rusku naftu koju je Srbija dobivala preko Hrvatske. Ovo je očito otvoreni akt neprijateljstva prema Srbiji, izjavila je premijerka Ana Brnabić. Građani nisu dobro pročitali sve upute, objašnjenje je Državnog zavoda za statistiku za činjenicu da je oko 187 tisuća ljudi svrstano u kategoriju ostali kršćani. Ove godine su uz pitanje o vjeri dodali i pitanje o vjerskoj zajednici, što nije bio slučaj 2011. godine. Tako je netko pod vjera mogao odabrati katolika, ali pod vjerska zajednica nije se morao izjasniti jer se možda ne smatra pripadnikom katoličke crkve. Pojavio se video sa zagrebačke obilaznice Jurnjeve i Rimčeve Nevere. Električnim superautomobilom vozili su brže od 300 km na sat. Iz policijske uprave Zagrebačke potvrdili su nam kako su upoznati sa sadržajem videa, te da je kriminalističko istraživanje u tijeku.